kandidat, sasvim sam sigurna da pratite uz ovaj stručni rad kojim se bavite i sve, naravno, aktualne političke događaje u ovom tjednu. Imamo zapravo dva visoko profilna uključenja, bivših članova, odnosno članova vladajuće stranke koji su neposredno prije uključenja dali ostavke. Je li to neobično? Ukazuje li to na neku sumnju da su možda znali šta im se sprema? Moj komentar će biti vrlo kratak. Gadi mi se svaka osoba u Republici Hrvatskoj koja je povezana sa korupcijom. Početak i kraj. Svaka osoba koja je to napravila, za koju se dokaže, mora biti osuđena sukladno hrvatskim zakonima, a ja kao sljedeći hrvatski predsjednik ću predložiti promjene ZKP-a da više nikom ne pada na pamet tako nešto da čini. To je moj stav. U kojem smjeru ZKP-a na način da praktički onemogućite bilo kakvu pomisao onome koji želi činiti kazneno djelo, jer zna da proces neće trajati predugačko, da će obuhvatiti sve ono što je relevantno, da bude što prije dokazni postupak gotov i da odgovara za ono što je napravio. I naravno, to ćemo razrađivati, ali u ovom trenutku moja konačna poruka. Svaki put kad to vidim u medijima, apsolutno se gadim i kao hrvatski građanin se sramim toga i tome ćemo stati na kraj. Definitivno. Hrvatska će se obračunati s time jedan put za sva vremena. Hvala vam lijepo.